Na sednici Gradskog veća utvrđen predlog odluke o obrazovanju jedinice civilne zaštite opšte namene grada Čačka, kao i predlog odluke o obrazovanju specijalizovane jedinice civilne zaštite za uzbunjivanje. U saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike grad Užice raspisuje još jedan javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije stambenih objekata. U Buči je održana tradicionalna manifestacija Dani polja krompira koju organizuje AgroMobil u saradnji sa TradeAgro. Četvrti dan Žestivala u Užicu bio je posvećen porodici i promociji porodičnih vrednosti. Svečanom dodelom priznanja za životno delo istaknutim sportistima, sportskim radnicima i umetnicima u Kulturnom centru na Zlatiboru počeo je 11. Međunarodni festival sportskog filma. Fudbaleri iz Sloge iz Požege se u trećem kolu Srpske lige Zapad sastaju sa Slogom iz Bajine Bašte. U subotu promenljivo oblačno i toplo u smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova, najviša dnevna do 32 stepena. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije LAV plus. Na početku ste videli najvažnije teme koje su obeležile petak 26. avgust. Ja sam Slavica Mladenović. Na današnjoj sednici Gradskog veća utvrđen je predlog odluke o obrazovanju jedinice civilne zaštite opšte namene grada Čačka, kao i predlog odluke o obrazovanju specijalizovane jedinice civilne zaštite za uzbunjivanje. Na teritoriji grada Čačka biće obrazovane 4 jedinice civilne zaštite opšte namene, pri čemu će jedna jedinica imati 30 pripadnika, a mogu se angažovati u cilju preduzimanja preventivnih mera i aktivnosti kako bi se smanjio rizik i pretnje po život i zdravlje ljudi, životinja i materijalnih dobara. 3 lokacije, odnosno na 3 lokacije grad Čačak privalio svojinu grada eksproprijacijom zemljište za izgradnju saobraćajnica na teritoriju grada Čačka koje su planom predviđene, naravno, da se pretvore u saobraćajnice. Radi se o delu saobraćajnica Sestara Čvorović i ugao ulica Vladimira Kostića Kostinova i Miroljuba Matijević. Tu ulicu smo izgradili delom u ovoj godini i ovim stvaramo uslove da nastavimo izgradnju te saobraćajnice. Takođe i deo Lozničkog puta, deo teritorije, odnosno deo zemljišta koje pripada fizičkom licu uz, naravno, saglasnost Vlade Republike Srbije koja je donela rešenje da to možemo da uradimo. Većnici su danas doneli odluku da se raspiše javni konkurs za dodelu sredstava crkvama i verskim zajednicama za realizovanje programa u ovoj godini, po kojem će biti dodeljeno još 3,2 miliona dinara. Pravo na dodelu sredstava nemaju crkve i verske zajednice kojima su sredstva za realizaciju programa u tekućoj godini već dodeljena. 1.200.000 dinara biće dodeljeno mesnoj zajednici Ostra za pošljunčavanje puteva oštećenih prilikom nedavnih padavina i bujičnih tokova. Odgovarajući na novinarsko pitanje, gradonačelnik je rekao da će investitor BIG CEE Srbija, koji posluje u sastavu izraelske kompanije, graditi 10. shopping centar u Čačku na lokaciji bivših fabrika PKS Latex i 1. maj površine 9,5 hektara. Objekat će biti površine 30.000 metara kvadratnih, u prvoj fazi gradit će se 16.000 kvadrata sa 520 parking mesta, a potom u drugoj fazi još 14.000 kvadrata sa dodatnih 500 parking mesta na otvorenom. Velika investicija, naravno mi kao grad smo odgovorni i naša gradska uprava radi, mislim na upravu za urbanizam, radi na sagledavanju tih idejnih rešenja i urbanističkog projekta i naravno kada im budemo izdali dozvolu stiču se uslovi da krenu u izgradnju. Ukupna vrednost investicije je 50 miliona evra, a plan je da prva faza bude završena do proleća 2024. godine i da se zaposli oko 400 radnika. U saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike grad Užice raspisao je još jedan javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije stambenih objekata na teritoriji grada Užica. Poziv se odnosi na privredne subjekte i otvoren je do 9. septembra. Ovaj javni poziv se odnosi na privredne subjekte koji će učestvovati u energetskoj sanaciji domaćinstava na teritoriji grada Užica i to za mere nabavke i ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe i za unapređenje termotehničkih sistema, odnosno nabavke ugradnje kalorimetara, cirkulacionih pumpi, delitelja toplote, naravno za domaćinstva ili odnosno za porodične kuće i stanove na teritoriji grada Užice. Za ovaj projekat planirano je ukupno 10 miliona dinara, od čega je Ministarstvo rudarstva i energetike izdvojilo 5 miliona dinara i grad Užice iz svog budžeta izdvaja 5 miliona dinara. Za meru nabavke i ugradnje solarnih panela ovim projektom je opredeljeno 8 miliona, a za meru napređenja termotehničkog sistema, odnosno sistema grejanja, 2 miliona dinara. Javni poziv za sve privredne subjekte otvoren je do 9. septembra ove godine, naravno, i sva potrebna dokumentacija koja se odnosi odnosno sva potrebna dokumentacija nalazit će se od danas na sajtu grada Užica, odnosno zvaničnoj stranici, internet stranici grada Užica i naravno brojevi telefona na koje će privredni subjekti u toku javnog poziva moći da dobiju sve neophodne informacije. U Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen je kod još 197 osoba. U Užicu su registrovane 74 novoinficirane osobe, u Priboju 27, u Arilju 21, u Požegi i Prijepolju po 15, u Čajetini 14, u Novoj Varoši 12, u Bajinoj Bašti i Sjenici po 7, a u Kosjeriću 5. Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koje su pretvorene u COVID odeljenja, hospitalizovan je jedan pacijent. U respiratornom centru nema pacijenata. U protekla 24 časa bio je jedan prijem i jedan otpust pacijenata. Hospitalizovana je COVID pozitivna porodilja i COVID pozitivna trudnica na odeljenju ginekologije. Za posljednje 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 5 pregleda. Od 182 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 67, iz Gornjeg Milanovca 29, iz Lučana 8, iz Ivanjice 20. U organizaciji preduzeća AgroMobil iz Guče održani su 8. po redu tradicionalni dani polja krompira na oglednoj parceli Vukićevića u zaseoku Bijelica. Na površini od oko pola hektara posejano je više od 30 različitih sorti krompira. Neke su nove, koje se ispituju, dok je određeni broj standardnih. Dani polja su bili prilika i za promociju novih sorti, među kojima je i kamelija. U organizaciji preduzeća AgroMobil u Guči su održani 8. po redu tradicionalni dani polja krompira. Na oglednoj parceli Vukićevića u zaseoku Bijelica na površini od oko pola hektara posejano je više od 30 različitih sorti krompira. Neke su nove koje se ispituju dok je određeni broj standardnih. Dani polja su bili prilika i za promociju novih sorti među kojima je kamelija. Kamelija je samo jedna od sorti krompira koja je predstavljena na danima polja krompira. Namenjena je za komercijalnu proizvodnju, za prodaju u supermarketima i na pijacama. Ima brojne pozitivne karakteristike, otporna je na plamenjaču i može se gajiti sa malim brojem tretmana. Dugo može da se čuva u skladištu bez upotrebe bilo kakvih hemijskih sredstava. Zatim smo predstavili sortu Sun Red, srednje ranu crvenu sortu koja daje veoma krupne krtole, imala jako lepu pokožicu, atraktivnu i tamno crvenu. I predstavili smo jednu sortu koja je namenjena za preradu u krompirov čips, sorta se zove Norman, nova je i imamo velika očekivanja ispred domaće industrije čipsa da im ponudimo jednu novu sortu koja se upravo uklapa u ove nove klimatske trendove. Preduzeće AgroMobil je zastupnik holandske firme HZPC i tim povodom već godinama sadi ogledno polje. Kako Vukićević kaže, pomalo atipičnu parcelu na kojoj je više od 30 različitih sorti krompira. Poređene su od one koja je najranija do one koja je najkasnija po stasnosti i to je naša parcela na kojoj mi ispitujemo nove sorte i sadimo ih pored nekih standardnih sorata koje su tu kako bismo eventualno uveli u proizvodnju neke sorte koje imaju bolje karakteristike i koje na bolji način odgovaraju zahtevima tržišta koje je onako vrlo dinamično i komplikovano u posljednje vreme, naročito zbog ovih klimatskih promjena. Traže se sorte koje mogu da odgovore na prevelike suše koje nam se događaju ili na prevelike količine padavina u prolećnom periodu, u kratkom vremenskom periodu, koje mogu dugo da se skladište bez upotrebe hemijskih sredstava. Firma AgroMobil se bavi proizvodnjom krompira po ugledu na holandske kooperative. U kooperaciji je sa oko 40 poljoprivrednika iz 8 opština sa područja Zapadne Srbije. AgroMobil obezbeđuje proizvođačima kompletan materijal za proizvodnju. Ova firma od poljoprivrednika otkupljuje krompir i dalje ga prodaje na tržištu. Jedino povezivanjem gazdinstava kroz kooperaciju i udruživanjem moguće je opstati i osvojiti pozicije na tržištu, kaže vlasnik i direktor preduzeća AgroMobil. Jedan naš proizvođač nema nikakve šanse. Ja to pričam 30-40 godina, da mi tu moramo da se prestrojimo i moramo da nađemo modus kako da mi budemo konkurentni na svetskom tržištu. Ono što nam država ne štiti od tih dampinških cena, prošle godine u Francuskoj je krompir bio previše rodio, bile su niske cene i onda su ubijale naše proizvođače ovde. Mi nikad ne tražimo da se zabrani uvoz, mi apelujemo i tražimo od države da nas zaštiti od takozvanih dampinških cena. Proizvodnja krompira ima perspektivu, ističe vlasnik AgroMobila. To je namirnica koja će sve više biti zastupljena na našoj trpezi. To je tendencija i u svetu. Za dobre rezultate u ovoj proizvodnji potrebno je između ostalog uz dobru organizaciju pripremiti zemljište koje sa 30% utiče na prinos, kao i upotreba novih sorti boljeg genetskog potencijala, objašnjava Vukićević. Milka i Rade Savić više od jedne decenije otvaraju vrata svog domaćinstva u Mirosavcima za posetioce kojima osim prenoćišta nude i ukusnu domaću hranu pripremljenu po tradicionalnim receptima tog kraja. Kako bi upotpunili ponudu i obogatili asortiman proizvoda, Savići su nedavno nabavili sušaru za sušenje šljiva. Savići na svom imanju imaju zasad od 250 stabala šljive sorte Čačanska lepotica i 100 stabala šljive Stanley, kao i stare sorte šljive koje koriste za proizvodnju rakije. Također posjeduju hektar zasada pod jabukom i oko 20 ari maline. Sušara koju su nedavno kupili ima kapacitet 200 kilograma sirove šljive za 24 sata. U jednu turu smo već izbacili šljiva za početak, pošto je sad tek berba i tako. Pa smatramo malo i za nas, malo će biti tu i tržišnog viška i za prodaju i tako što kažu. Nadamo se da tu šljivu samo ne pečemo u rakiju ili ne prodajemo u svežem stanju, što kažu da malo preradimo nešto od toga. Pa slušajte, s ovom turom prvom što smo uradili, malo nismo ni bili stručni i tako dalje, lepo smo sušili, smo radili malo duži kapacitet. Vidjet ćemo koliko je to, ima sad nekih varijanti drugih da se to radi malo brže ili nismo ni znali dok uđemo u što, kako se odvija sušenje i kako će biti, ali ja mislim da će to biti lepo. Ove sušare koriste se osim za sušenje šljiva i za sušenje povrća i lekovitog bilja, a Savići nameravaju da ove jeseni osuše i određene količine kruške, kajsije i jabuke. Vremenski ne mogu da stignem, nije to neki kapacitet 200 kila svežeg stanja, to mora se radi 6-7 puta, 6-7 tura i tako dalje, ne mogu i treba da nađem i tržište, zato normalno i da prodam, pa računam da probam prvo do 1 tone ove godine, pa ćemo da vidimo kako to bude unosno i bude išlo kako treba, pa da se nešto i proširi u nekom doglednom vremenu. A ostalo voće, kakva je inače sezona? Pa dobro, ove godine je rodilo lepo, bilo je i malina i kupina, malo i jesna sošina gradu, ali šta da radimo, to je fabrika pod vedrim nebom, šta možemo, ne možemo mi to ništa da uradimo, mi smo nemoćni protiv toga. Bilo je, rodilo je, ima i jabuka, ima i šljive, bile su i maline, kupine i jagode, svega je bilo, nije bilo loše u proseku. Savići posjeduju 7 hektara zemlje, a osim voćarstvom bave se i stočarstvom. Praktično su u svom domaćinstvu zaokružili proces proizvodnje hrane, prerade i plasmana proizvoda. Jednu kravu imam, 3-4 svinja za svoje potrebe, kokoške, to čisto da imam svoju hranu, svoje meso, svoj sir, kajmak kad imam goste, jer šta bi bilo kad bi to sve kupio, onda tek nemam nikakvu zaradu. Nakon tu sve prenovčim, taj višak, proda se neki litar rakije, proda se neko kilo sira, kajmaka kad ljudi pođu kući i tako. I lepo je to, solidno, ne mogu da kažem. Nije to neka velika zarada, možda mi nismo ni navikli na neke velike pare. Gostima koji borave u etnodomaćinstvu Savić u Mirosljicima nudi se i mogućnost da pripreme i ponesu zimnicu, da uberu sveže voće, malinu ili jabuku, po kojima je ariljski kraj nadaleko poznat. Četvrti dan Žestivala u Užicu bio je posvećen porodici i promociji porodičnih vrednosti. Šetnja u opancima, prenesi licidersko srce i vesela šajkača bile su igre ovogodišnje dečije žestivalske olimpijade. Kroz igru i takmičenje Užičana je promovisana i nova društvena igra Igrom kroz Užički kraj. Žestival kao manifestacija idejno je u osnovi i osmišljena da promoviše prepoznavanje prirodnih vrednosti i očuvanje kulturnog nasleđa. Ali i svesni smo da je neophodno da stalno fokus pažnje usmeravamo i na porodicu. I na taj zajednički nastup, vreme provedeno sa svojom decom, smatramo da to je jako bitno za jedno društvo. I dan koji je posvećen porodici danas pokazao je to da i Užičani vole da se druže, da se vole takmičiti, da vole dobre dečije predstave i ja sam presrećan kada sam vidio na današnjem, da kažem, našem zajedničkom druženju sa udruženjem roditelji i sa sličnim, da kažemo, udruženjima koji podržavaju nas kao manifestaciju, da je veliki broj užičke dece sa svojim roditeljima došao na ovu predstavu. I upravo je osnovni uslov za učešće na dečjoj žestivalskoj olimpijadi da ekipu čini cela porodica, a igre su opet bile tipično užičke, šetnja u opancima, prenesi licidarsko srce i vesela šajkača. Utisci top, ekstra. Samo s decom da se družimo i to je to. Prva liga. Pa ja sam sa drugaricom učestvovala i bilo je baš zanimljivo. I meni se svidilo zato što prošle godine sam time s tatom učestvovala isto. I uvek zanimljivo je. Prelepo sve, nemamo reći. Lepo je bilo lepo. Da. Jedan grad čine njegova sadašnjost, jedan grad čine njegova prošlost. Jedan grad čine ulice, trgovi, čine biblioteke, galerije, muzeje, ali pre svega jedan grad čine ljudi, čine njihove priče i način na koje te priče oni pričaju. Jako je bitno i sve to zajedno čini duh jednog grada. Znači, mi moramo da čuvamo duh Užica. Postoje razne pretnje sa strane, da kažem, koje mogu da naruše taj duh. Upravo Žestival jeste manifestacija koja je dala sebi u zadatak da čuva duh Užica i da promoviše prave vrednosti koje podstiču i daju potporu tom užičkom duhu. Na Žestivalu je promovisana i nova društvena igra Igrom kroz Užički kraj, koja će uskoro biti predstavljena i široj javnosti. Osmislili smo je mi iz Udruženja Roditelj, zatim Društvo istoričara, grada Užica, Umetnička škola Užice i grad Užice i to je bit će jedna prelepa igra koju ćemo posebno promovisati jer naš kraj je bogat kulturno-istorijskom baštinom, tu se pominju i pitanja vezana za gastronomiju, za neke naše navike, običaje, znamenite ličnosti našeg kraja, dakle od svega pomalo i za sve uzraste. Ovo je bila prilika da 5 porodica, 5 ekipa koje su se prijavile se takmiče tako što su odgovarali na 5 pitanja iz svih nivoa igre i pokazali su zavidno znanje naravno. Pored dečije predstave Pustinska oluja, koja je također deo porodičnog programa ovogodišnjeg žestivala u umetničkom muzičkom programu na gradskoj plaži kod stare hidrocentrale, opet jednom tipičnom, a svetski poznatom užičkom toponimu, nastupio je pop hor Glas, gromoglasni lokalni amaterski sastav. Osnovan kao deo teatra Prkos, specifičnim repertoarom, načinom izvođenja i aranžmana numera, hor Glas svojim radom i nastupima između ostalog promoviše vrednosti, jednostavnosti, različitosti i jedinstvenosti. Tradicionalno svečanom dodelom priznanja za životno delo istaknutim sportistima, sportskim radnicima i umetnicima, u Kulturnom centru na Zlatiboru počeo je 11. Međunarodni festival sportskog filma. Ovogodišnji festival pod sloganom Na pragu druge decenije okupi učesnike iz 14 zemalja, a do 28. avgusta biće prikazano 40 filmova. Među slavnim dobitnicima priznanja za životno delo su glumac Hadži Petar Božović, 100-godišnji profesor Univerziteta iz Niša, profesor dr. Aleksandar Kreković, kao i legendarni rukometni golman i trener Zoran Tuta Živković. Puno mi znači, mislim o ovoj konkurenciji kakva jeste, na neki način čast mi je što sam dobio ovu nagradu. Posebna priznanja pripala su sportskom novinaru iz Niša Tomislavu Santraču, glumcu Milanu Caciju Mihajloviću i ženskom odbojkaškom klubu Zlatibor iz Čajetine. Posebna priznanja za životno delo pripala su i Đorđu Perišiću, vaterpolisti Beogradskog Partizana i višestrukom prvaku Evrope, kao i doktoru Iliji Jorgi, pioniru karatea i osnivaču sopstvenog stila Fudokan. Nisam ja očekivao zaista ovako nešto. Ja sam dobio sva moguća priznanja, verujte mi. Kolekciju, ne znam, od imperatora, od raznog, ali mi je ovo ovdje najvažnije. Heroj sporta i života, dobitnik povelje Nataša Kovačević ove godine je Draženko Mitrović, koji je sa 24 osvojene medalje na međunarodnim takmičenjima naš najtrofejniji atletičar paraolimpijac. Naći se u društvu ovakvih sportskih stručnjaka, sportskih legendi, sportista, filmskih stručnjaka, umetnika, to je velika čast svakako biti u tom društvu i dobiti takvu jednu nagradu. Opština Čajetina je od njegovog samog osnivanja prepoznala značaj i važnost Međunarodnog festivala sportskog filma. Organizujemo jedan ovakav sportski festival koji je jedinstven sigurno u Srbiji, a možda i šire, gde se trudimo da zabeležimo sportske događaje i uspešne sportiste bez obzira na nacionalnu, versku pripadnost. Iz godine u godinu broj filmova koji pristižu na festival je sve veći, sve veći broj posetilaca. Trudimo se da dobitnici nagrada za životno delo zaista budu pravi dobitnici. Ove godine grad gost festivala je Rogaška Slatina, gde će biti priređen program Slovenački sportski film Danas. Organizatori festivala su Udruženje Međunarodni festival sportskog filma Zlatibor, Opština Čajetina i Turistička organizacija Zlatibor. Festival je član Svetske organizacije sportskog filma, čije je sedište u Milanu. Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis završava sa letnjim režimom rada i vraća se redovnom radnom vremenu od ponedeljka 29. avgusta. Glavna zgrada u Sinđelićevoj ulici biće otvorena od 8 do 19 časova svakog radnog dana i od 9 do 14 časova subotom. Ogranci biblioteke u Mrčevcima, Zablaću, Prijevoru i Preljini vraćaju se ustaljenom rasporedu rada od četvrtka 1. septembra. Gledate Glasnik. Ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti sporta. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je Lagana ekipa u pohodu ka svom debitantskom koncertu na Kopaoniku. Krenuli su da prše, ali su ipak prokuvali. Međutim, opravdali su svoje ime, jer su znali kako da maleru lagano stanu na put. Dunav, pomoć na putu. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automotosavezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane čekovima građana. Članstvo u Automotosavezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarskih, autoelektričarskih kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automotosavez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavarija Centar Preljina 032 381 127, sve na jednom mestu. Dobrodošli. Posle jedne pobjede i jednog poraza, fudbaleri Sloge iz Požege se u trećem kolu Srpske lige Zapad sastaju sa Slogom iz Bajine Bašte. Utakmica imenjaka igra se u subotu od 16:30 časova na stadionu u Bajinoj Bašti. Fudbaleri požeške sloge su u ovogodišnjem prvenstvu startovali pobedom u Podunavcima protiv Reala, pa potom u derbiju drugog kola na svom terenu izgubili od Smedereva. Uprkos porazu, strateg Požežana nema šta da zameri svojim igračima i zna da je pred njima još mnogo posla. Ja sam na konferenciji odmah posle utakmice čestitao svojim momcima na prikazanoj igri, a posle pregledane cele utakmice i napravljene analize, naravno zajedno sa ekipom, još sam ubeđeni da smo stvarno dobro delovali na terenu, da smo vršili konstantan pritisak na ekipu Smedereva, da smo napravili dosta šansi, kao što kažete, falila je ta realizacija. Tokom letnje pauze slogu je napustilo 13 igrača, a u klub su stigle i Novajlije, pa u ovom prvenstvu u dosta podmlađenom sastavu Požežani žele da budu što produktivnije na terenu. Jedan od onih koji je stigao u klub je i pojačanje iz Timoka. Ja sam došao među poslednjim igračima, to jeste mali problem, ali ja sam bio u treningu, tako da igrači su me dobro prihvatili i brzo sam se uklopio. Sledeći protivnik sloge je imenjak iz Bajine Bašte. Uprkos činjenici da njihov naredni domaćin nije baš sjajno počeo prvenstvo, tačnije da su zabeležili oba poraza, Požežani znaju da ih čeka teška utakmica. Mi od utorka tamo spremamo se za tu utakmicu. Čeka nas još jedan izazov, čeka nas jedan motivisan protivnik, ali se nadam da će momci zadržati agresivnost, želju, borbenost, igru kao u prva dva kola i naravno nadam se da ćemo se iz Bajine Bašte vratiti sa bodovima. Gostujemo ekipi Bajine Bašte koja se dosta pojačala, iako nisu osvojili dovoljan broj bodova u prva dva kola. Mislim da će ovo biti teško gostovanje, ali daćemo sve od sebe i nadamo se pobedi. Fudbaleri sloge iz Požege u narednom kolu Srpske lige Zapad igraju u gostima gde se sastaju sa Poletom iz Ljubića. U subotu promenljivo oblačno i toplo, u smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 32 stepena. U subotu promenljivo oblačno i toplo u smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom koji se očekuju uglavnom sredinom dana i posle podne. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 15 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 28 do 32 stepena. U nedelju promenljivo oblačno i toplo u smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom koji se očekuju uglavnom sredinom dana i posle podne. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Ponedeljak promenljivo oblačno i toplo mestimično sa kratkotrenim pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 15 do 19, a najviša dnevna od 27 do 31 stepen. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledamo još jednom. Na sednici Gradskog veća utvrđen predlog odluke o obrazovanju jedinice civilne zaštite opšte namene grada Čačka, kao i predlog odluke o obrazovanju specijalizovane jedinice civilne zaštite za uzbunjivanje. U saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike grad Užice raspisuje još jedan javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije stambenih objekata. U Guči je održana tradicionalna manifestacija Dani polja krompira koju organizuje AgroMobil u saradnji sa TradeAgro. Četvrti dan Žestivala u Užicu bio je posvećen porodici i promociji porodičnih vrednosti. Svečanom dodelom priznanja za životno delo istaknutim sportistima, sportskim radnicima i umetnicima u Kulturnom centru na Zlatiboru počeo je 11. Međunarodni festival sportskog filma. Fudbaleri sloge iz Požege se u trećem kolu Srpske lige Zapad sastaju sa slogom iz Bajine Bašte. U subotu promenljivo oblačno i toplo u smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova, najviša dnevna do 32 stepena. Toliko o izdanju Glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs kao i portala infopress.rs. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Doviđenja.